zovem se Josip Juraj Njavro. Došao sam se pokloniti žrtvi Vukovara, svim hrvatskim braniteljima, herojima, ljudima koji su spašavali naš Vukovar i da sam jako sretan što je moj deda bio tamo Juraj. I da pozdravljam svoj trećice i svog učitelja Marka. Ja pozdravljam svoj četvrti ja. Gotovo tri mjeseca odavde su izložili istovremeno i apeli i ljutnje. Činilo se sve da Hrvatska i svijet dobiju pravu sliku stanja kako bi se onemogućilo bespotrebno prolijevanje krvi, ali pravog praktičnog odgovora još nema. Možda će sljedeći dani za 15.000 još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih.